na brdskim stazama. To sigurno ne bi bilo moguće bez pomoći grada Dubrovnika, sigurno ne bi bilo moguće bez županije Dubrovačko-neretvanske. Tu s nama je njihov predstavnik gospodin Miho Bače i predstavnik Dubrovačkog saveza sportova Alen Vošković. A ja ću ipak zamoliti prvog čovjeka grada, gospodina Mata Frankovića, gradonačelnika Dubrovnika, da svečano otvori ovu utrku i da nas obrati sa par prigodnih riječi. Zahvaljujem poštovane gospođe i gospari, poštovani predsjedniče. Pa ja bih rekao nekako otvaranje ove trke, zapravo cijeli sam se naježio u svakom trenutku dok je snimala himna, očekivao sam negdje duba da izviri od toga. U trenucima kada se počela graditi ova cesta, u tim trenucima se rodila odmah i ideja da zapravo ovo bude buduća staza i za trkalište. I od samih tih početaka zapravo zajedno smo radili na cijelom projektu. Dubo je više puta bio i kritičan i meni bi pisao i na fejsi ovako i onako, daj stavi ovo, treba dodatne bankine, treba ovo, onda bi mi popravljali. Stali mu, je li ovo dugo to, jes, sad je to, idemo dalje i tako dalje. Znamo svi duba i znamo kako i na koji način je ta komunikacija tekla. Cesta koja život znači za grad Dubrovnik. Cesta koja će otvoriti brojne perspektive dubrovačkim gospodarstvenicima, ali i dubrovačkim mladim obiteljima. Cesta koja je Dubrovnik proširila prema gornjim selima. Sve je to ova cesta, ali ujedno je izvrsna sportska infrastruktura. Dakle, vjerujem i siguran sam da će još puno trka se upravo na ovoj cesti podržavati. Nadamo se i vjerujemo u istinu i najvećeg ranga natjecanja. Još jednom želio bih iskazati duboko poštovanje prema našemu dubu, čovjeku koji je u istinu otac automobilističkog sporta u gradu Dubrovniku, čovjeku iza kojega stoje brojni rezultati i brojni sportaši koji danas svojim zavidnim rezultatima ostvaruju sve ono što je zapravo Dubo na samim početcima dubrovačkog automobilizma i zamislio. I zbog toga mu duboko, duboko hvala. Dubo, vjerujem da si ti malo sudjelovao u ovome, da nam pošalješ kišu, samo da još malo zakompliciraš pa da vidimo kako ljudi voze. Na kraju, svima vama želim uspješnu trku, što bržu i kvalitetniju, sa naravno što manje neželjenih događaja. Ovim putem svečano otvaram trku. Hvala vam lijepa. Hvala lijepa, zamolit ću uzvanike samo da pođu na start kako bi se zabilježila.